Danas smo se okupili da proslavimo, dakle, 25 godina OPG-a, 25 godina našeg rada od jutra do mraka sa jasnim ciljem, a cilj nam je bio, evo, i da ozakonimo našu siranu koja, evo, radi uspješno 10 godina. I tako da smo spojili, evo, te dvije obljetnice u ovom prekrasnom danu i napravili, dakle, jedan iskorak, pokretanje, dakle, agroturizma u našoj općini Dežanovac, u našem malom selu Donjim Sređanima. Dakle, krenuli smo sa svježim sirom već prije 25 godina, to nam je bio temeljac, podloga. Radio se u kući, no dolaskom sirane tu je škripavac, polutvrdi sir, kuhani sir sa dodacima i obični, također tvrdi sir sa koprivom i najnovije vrijeme je tu iz kuta. Prije nekakvih 5 godina ja i mama smo odlučili probati napraviti jedan od najzdravijih sireva. To je svježu skutu, sir koji se radi od sirutke. I tako smo krenuli i zajedno smo počeli u proizvodnju. I nakon nekakvog vremena, kad sam sama naučila tehnologiju proizvodnje, mi je mama rekla da je napravim za ocjenjivanje. I bilo je veliko iznenađenje kada sam u Grubišnom polju osvojila zlatnu medalju za skutu, zapravo koju sam prvu samu napravila. U stočarstvu, proizvodnju mlijeka, nije bilo lako, ali sada kvalitetu, rado. Kad nas je predstavljeno na državnom prvenstvu, a ono što bih izrekao da se nadamo da...